Atlantida izgubljeno kraljevstvo Majlo je bio mladić sa velikim naočarima koji je imao velike snove. Zapravo, imao je samo jedan veliki san. Da pronađe Atlantidu, legendarni grad izgubljen u morskim dubinama. Majlo je bio lingvista i kartograf i gajio je strast prema drevnim civilizacijama ljubav je nasledio od dede, koji mu je ostavio i drevni rukopis sa mapom koja je vodila do Atlantide. Uz pomoć ekscentričnog milionera, Prestona Vitmora, prijatelja njegovog dede, rodila se nada da zaista i ostvari svoj san. Podmornica Odisej bila je spremna za potragu za Atlantidom. Pored Majla i posade, na brodu su bili i komandant Rurk i njegova pomoćnica Helga, stručnjak za eksplozive Vini, glavna mašinistkinja Odri, geolog Molijer, dr. Joshua Slatki, radio operaterka Wilhelmina Packard i kuvar Džebidaja Kolačić Farnsworth. Da, ovo iskustvo će nas sve obogatiti, rekao je kapetan, ali njegov osmeh činio se usiljenim, a Helga se uopšte nije smešila. Podmornica se spuštala sve dublje i dublje u ambis. Bilo je to čudesno putovanje. Delovalo je da se sve odvija kako treba, a onda je gospođa Pakard u svom hidrofonu iznena da začula neobičan zvuk. Ubrzo su shvatili da se džinovski ljuskar kretao kao diseju. Recite kolačiću da rastopi puter i izvadi kecelje, naredio je Rurk u šali. Poslužite mi tog jastoga na srebrnom tanjiru. Međutim, kada ih je jastog napao, nije delovalo da je bio spreman da završi u loncu. Zapravo, Majlo je shvatio da to uopšte nije bila životinja. To je mašina, uzviknuo je. Baš u tom trenutku podmornicu je pogodio torpedo i morali su da se evakuišu. Posada je bila u smrtnoj opasnosti, ali je pomoću vozila za hitnu evakuaciju uspjela da se sakrije u jednoj pećini. To zapravo nije bila pećina, već ulaz u tajanstveni svet, u kom su začudo mogli da dišu. Pošto se probila kroz mrežu pećina, družina se obrela u bujnoj šumi pred kojom se nalazio plutajući grad. U tom gradu je sve bilo napredno, pa i njegovi žitelji. Pred istraživačima se pojavila prelepa princeza Kida. Dobrodošli u grad Atlantidu, pozdravila je pridošlice. Neverovatno, bila je to Atlantida o kojoj je Majlo od uvek maštao. Majlo je bio ushićen. On i Kida odmah su se sprijateljili, pa ga je princeza pozvala da sa njom zaroni u pećinu i pročita natpis koji nije razumela. Ja umem da čitam atlantski, ali ti ne umeš, zar ne? Zbunjeno je rekao Majlo. U Atlantidi su svi zaboravili da čitaju, objasnila je princeza. Majlo je bio ekspert za čitanje atlantskog na džinovskom mozaiku nalazila se priča o srcu Atlantide, izvoru energije koji se iz matičnog kristala prelivao u druge kristale koje su stanovnici Atlantide nosili oko vrata. Ovo tebe, celu Atlantidu, održava u životu, objasnio je Majlo. Majlo se začudio kako to da se u dedinom rukopisu nije pominjalo srce Atlantide, ali se zatim setio da je jedna stranica nedostajala. O, misliš na ovo? Pitao je Rurk, koji se na jednom stvorio pred njima, a u ruci je držao iscepanu stranicu. Tada im je otkrio svoj pravi identitet. On je zapravo bio lovac na blago, u potrazi za tim džinovskim draguljem. Taj kristal je jedino što ove ljude održava u životu, rekao je Majlo, ali Rurk i Helga bili su previše pohlepni. Činilo se da su se dočepali onog što su tražili, a posada je bila uz njih. Rurk je pronašao tajanstveni lift, pomoću kog se družina spustila u pećinu ispod. Stigli smo, uzviknuo je Gramzivac kada su došli do dna, gdje je oko osvetljenog jezgra plutalo kamenje sa likovima drevnih vladara. Bilo je to srce Atlantide. Daj da već jednom završimo s tim, zabrinuto je rekla Helga. Ne sviđa mi se ovo mesto. Iznenada je Kidu obasjao zrak svetlosti, privlačići je ka sebi. Tada je kamenje počelo da se okreće, a Kidu je ispunila svetlost kristala. Međutim, taj zadivljujući prizor nije odvratio Rurka od njegove zamisli. Zatvorio je kristal u posebnoj kapsuli u kojoj se nalazila i Kida, potpuno nesvesna onoga što se oko nje dešavalo. Misija je bila uspješno obavljena, te su mogli da se vrate kući i obogate. Međutim, posada je shvatila koliko je bila nepravedna, pa je stala na Majlovu stranu niko zaista nije želeo da uništi ovaj čudesni svet. Pa, ako tako hoćete, neka vam bude, rekao je Rurk, bit će više za mene. Uzviknuo je i srušio most koji je povezivao grad sa okeanom, kako niko ne bi mogao da pođe za njim. Kristali koje su stanovnici Atlantide nosili oko vrata već su počeli da blede, kada je Majlo pronašao vozila u obliku ribe. U njima su zajedno krenuli u poteru za kradljivcem. Bitka se odigrala usred vulkana, kroz čiji je krater Rurk mogao da pobegne, pa zato nisu smeli da mu dozvole da stigne do njega. Rurk je koristio svako oružje kojeg je uspeo da se dokopa. Kada se našao lice mu lice sa Majlom, dohvatio je sekiru. Zamahnuvši da udari Majla, Rurk je slomio staklo na kidinoj kapsuli. Majlo je primetio da se na jednoj krhotini stakla nalazio kristal, pa je njom udario Rurka, koji se najprekristalisao kristalisao, a zatim raspršio u prah. Ali još nisu bili van opasnosti, jer vulkan samo što nije proradio. Baš pre nego što je sve eksplodiralo, Milo je uspeo da otvori kapsulu i dogodilo se čudo. Kida se spustila s visine i srce Atlantide se ponovo otvorilo, podarivši život kamenim stražarima, vladarima iz prošlosti, koji su se vratili da zaštite Atlantidu. Njihov štit – zaustavio je lavu i kraljevstvo Atlantide bilo je spaseno. Došlo je vrijeme da krenu kući. Onoga koje je otkrio Atlantidu, dočekat će kao heroja, rekli su saputnici Majlu. Ha, mislim da svetu nije potreban još jedan heroj, odgovorio je on. Njegovo mesto bilo je pored Kide, nove kraljice Atlantide. Heoj, nedostaja će mi taj dečko, rekao je Preston Vitmor, koji je finansirao ekspediciju? Sada je bar na boljem mestu. U to nije bilo sumnje.